Pa ko slijedi objavu, on je izišao iz kruga slijedjenja strasti. A ko slijedi strasti, taj ne slijedi objavu. Pa imamo ja strast, ja objava, nema treće. Uzvišeni Allah kaže: "Fa in lam yastajibu lak, fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum." Ako ti se ne odazovu, znači u objavu, kaže, znaj da slijede svoje strasti. Znaj da slijede svoje strasti. Nema, je li, drugog. Afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawa'ahu? Zar ne vidiš onoga koji je uzeo svoga Boga, svoje strasti, svoje božanstvo, tako. Ja Davudu inna dja'alnake halifetan fil ard, fahkum bejna nasi bil haq. O Davudu, mi smo te učinili namjesnikom na zemlji, pa sudi među ljudima po istini, to je objava. Ola te tebi al hawa, i nemoj slijediti strast. Pa ima objava, ima strast. Ima šakiren, o ima kefur. Ili je zahvalan, ili ne zahvalan. Nema treći. Ferikun fil dženneti, o ferikun fil sa'ir. Jedna skupina u džennet, druga u džennet, nema ništa. Ko želi neka vjeruje, ko želi neka ne vjeruje.